Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kako kažu, utopljenik se i za slamku hvata. Nije rijetka pojava da ljudi sa određenim problemima za koje sumnjaju da su duhovne, sihirske naravi, posegnu i za neispravnim načinima liječenja, gdje pojedinci dobro iskoriste nevolju i neznanje našega naroda. Pa tako jadni čovjek kontaktira osobe koje se putem interneta predstavljaju vidovitim i stručnim za rješavanje svih vrsta problema, blokada i sihira, gdje se naravno prethodno moraju uplatiti određene svote novca toj varalici. Ponekad se kobajagi moraju angažovati i timovi za rješavanje tih teških problema, pa se cifra poprilično poveća. Nerijetki su slučajevi gdje ljudi budu prevareni ne samo za stotine, nego i za 1000 maraka. Zato izbjegavajmo tražiti pomoć i kontaktirati sve one koji se reklamiraju kao takvi stručnjaci. Stručnjaci koji rješavaju sve moguće probleme i blokade. I to divnog li čuda na daljinski. Samo mu daš svoje podatke i on kobajagi sve riješi. Posavjetujmo se sa nekim učenim, sa svojim imamom, efendijom. Provjerimo ko je ta osoba, pogotovo ako nema imena ili je totalno nepoznata osoba. Najčešće je to obični prevarant. Jedno od savremenih pitanja i dilema jeste i pitanje online ruke. Liječenje putem video poziva, gdje učač ruke, učač Kur'ana, putem video poziva uči osobi koja se nalazi na nekom drugom mjestu. Da li je dozvoljen takav vid liječenja i da li ima koristi od ovakve ruke? Ne postoje argumenti na osnovu kojih takvo učenje možemo proglasiti haramom i neispravnim. Međutim, ovdje postoji nekoliko momenata o kojima se mora voditi računa. Prvo, učenje gdje se učač nalazi pored osobe kojoj uči je sigurno efikasnije i praktičnije, jer nam blizina osobe omogućava bolji uvid u njenu ličnost i ponašanje, i jer se u slučaju potrebe može adekvatnije reagovati. Zato je bolje ako se ikako učenje, liječenje može obaviti uživo na istom mjestu, a ne putem video poziva. Drugo što je važno u ovom kontekstu da znamo, pomalo je upitno insistiranje učača na takvoj vrsti učenja kada osoba u blizini ima drugog učača koji to može obaviti direktno. Dakle, bolje da se liječenje prepusti bližem učaču ako takav postoji. Treće na što želimo ukazati u vezi ove teme jeste da treba izbjegavati takav vid učenja, dakle učenje, liječenje putem video poziva, kada je osoba sugestibilna, kada ima veliki strah i kada nema neko pored nje, kako bi se moglo u slučaju reakcija priteći u pomoć. Potrebno je dakle da u takvoj situaciji, ako već se uči, prvo osobu smirimo, opustimo, pa tek onda učimo. Ovdje naglašavamo jedan veoma važan moment, a to je da neke osobe koje se bave liječenjem svu pažnju posvećuju reakcijama kod bolesnika. Pa čak pojedinci znaju nastojati da bude što više takvih reakcija kod osobe koje se uči, čime taj pacijent baš postane pacijent. Šta je tu u stvari cilj? Da li da se kobajagi time prepadnu džini, ili da se taj liječnik time predstavi kao neko ko tamani, ko kolje, ko ubija džine, ili šta je već cilj? Ovdje je važno da znamo da duševno liječenje i terapija podrazumijeva smirivanje i opuštanje osobe, a ne njeno dodatno traumiranje. Pogotovo kad se u takvu terapiju uključe i udarci, Boga mi nekad i poprilično žestoki udarci,
zatim guranje prsta u usta radi prisilnog povraćanja, stavljanje nekih jakih mirisa u nos, jako pritiskivanje štapom ili olovkom određenih tačaka na tijelu i tako dalje. Poštovana braćo i sestre, vi koji pratite, koji slušate, naglašavamo, količina i intenzitet reakcija nisu mjerilo veličine problema. Dakle, ponavljam, količina i intenzitet reakcija nisu mjerilo veličine problema. Neke nestručne osobe čak izlaze u javnost sa pričom o vrstama reakcija, međutim, te reakcije jesu samo i mogu da budu za iskusnog učača samo određeni pokazatelji iz kojih eventualno može uzimati neke zaključke. Ali da tvrdimo kako osoba nema problema jer nema nikakvih reakcija na tijelu ili obrnuto, da ima puno sihira i džina ako ima jake reakcije, apsolutno nije tačno. Prema tome, nema potrebe da u javnost izlazimo sa tom pričom o reakcijama, jer tu može biti i psihičkih razloga kod osobe, može biti i laganja od strane džina i tako dalje. Tako da se ne treba obraćati previše pažnje na te reakcije, jer ćemo narod zbuniti tom pričom. Još jednom želimo naglasiti kako je za osobu koja se bavi duhovnim, duševnim liječenjem neophodno da prilikom prvog termina uz Allahovu pomoć pokuša razlučiti da li je bolest fizička, psihička ili sihirsko-džinska. Ako osoba koja liječi to ne uspije, ako da pogrešnu dijagnozu, pogrešne smjernice za liječenje, onda se lako desi da situacije gdje su u pitanju psihičke smetnje, da se pripišu džinima i onda se bolesnik bezuspješno liječi godinama. Stoga podvlačimo važnost poznavanja osnova psihologije za onoga koji se upušta u oblast duhovnog i duševnog liječenja. Naravno, da se ne bi pogrešno interpretirale ove riječi. Ne kažem da je psihologija dovoljna i da psihologija rješava sve probleme duše, pogotovo kad su u pitanju sihirsko-džinski razlozi i problemi, nego podvlačim da se u liječenju mora pokušati da se bude do kraja stručno. A stručni ne možemo biti ako zanemarimo psihologiju kao nauku o duši. Jer će nam ona pružati potporu i objašnjenja određenih situacija i stanja. Islam je vjera nauke, ne smijemo to nikad